Posljednji dvoboj 35. kola HT prve lige pred 3.500 gledatelja igrali su na Šubićevcu Šibenik i Dinamo. Šibenik je ušao u ovaj dvoboj rasterećen sa osiguranim opstankom kao osmi na ljestvici bez podosta prvotimaca. Zbog kartona nije bilo Šimunovića, a zbog ozljeda, suspenzija i bolesti Raka, Bačelić, Grgića, Jakoliša, Burgija i Delića. Gost je stigao Dinamo bez Mišića koji nije mogao igrati zbog kartona, te Bulata, Štefulja i Franića koji su bili ozlijeđeni. Dejan Računica morao je dosta kombinirati pa je krenuo u susret sa postavom u kojoj je Kvesić bio na desnom beku, Mesa i Bilić stoper, Mina lijevi bek, u sredini Ćurić, Skorup i Vidović, na krilima Atis i Marin, naprijed Grezda. Ante Čačić s druge strane krenuo je u dvoboj s Livakovićem na golu, Ristovski, Lauricen, Šutalo i Bočkaj u obrani, a Demi, Špikić, Ivanušec, Tolić i Oršić u sredini, te Petković u napadu. Prvu priliku u ovom dvoboju imali su domaćini. Nakon pasa Atisa pokušao je Vidović, Livaković je na pravom mjestu. U sedmoj minuti odgovara Dinamo sa lijeve strane, lukavo je pokušao Oršić, ali na pravom mjestu je Rogić koji uspjeva izbiti loptu. Jedanaesta donosi novu priliku Dinama nakon duge lopte koju je spustio Špikić. Pokušava Petković, ali je neprecizan. Dinamo pojačava pritisak, u 13. minuti stiže sljedeća prilika nakon ubačaja Tolića na kojeg ne uspjeva stići Oršić. U 18. minuti Šibenik ima ubačaj iz kuta iz kojeg se izrodio protunapad. Na kraju Ivanušec pokušava šutom, Rogić brani. U prvoj polovici prvog dijela Dinamo je imao veliku prednost, imao je 72% posjeda u prve 22 minute i nizao je prigode pred golom Rogića. U 25. Bočka izvodi slobodni udarac, nakon odbijanca Oršić puca, a Lauricen petom skreće loptu, on odlazi preko grede. Prvoj prigodi koju su uspjeli složiti domaćini imali su najbolju prigodu utakmice. Grezda je ukrao loptu na polovici Dinama i krenuo sam prema Livakoviću, ali vratar Dinama odlično reagira i zaustavlja taj pokušaj. Uslijedio je odmah odgovor Dinama. Tolić u nastavku pronalazi Ivanušeca, ali je Rogić spreman. U 28. Dinamo ima slobodni udarac nakon prekršaja zbog kojeg je Atis dobio žuti karton. Slobodni udarac izvodi Oršić, na kraju pokušava ubaciti Tolić, na tu loptu kasni Šutalo. U 36. Ivanušec prijeci sa ruba kaznenog prostora, ali je neprecizan. Da bi u 39. Dinamo došao u vodstvo nakon što su uzeli loptu na sredini terena u situaciji u kojoj su domaćini tražili prekršaj na Grezdi. Nastavio je Dinamo s napadom i nakon nekoliko dodavanja Petković pronalazi Špikića, on odlično ubacuje, pronalazi Tolića i on dovodi Dinamo u vodstvo 0-1. To je bio rezultat s kojim se otišlo na odmor. U 47. minuti, odmah na startu drugog dijela, Dinamo ima slobodni udarac nakon igranja rukom Kvesića.
Petković je izveo taj slobodni udarac, ali pogodio živi zid. U 53. nakon što je Čurić igrao rukom na 22-23 metra od gola, Dinamo ima novi slobodni udarac. Sada je izvođač Petar Bočkaj. Izveo je taj slobodnjak fenomenalno, prebacio živi zid i pogodio sam gornji lijevi kut mreže za 2-0. Samo 4 minute kasnije Dinamo ima novu veliku priliku nakon prodora Špikića koji pronalazi Andrića. Andrić gura Ademija u priliku, a kapetan Dinama sa 7-8 metara puca snažno preko grede. U 67. nakon ubačaja Aristovskog u kazneni prostor Šibenika, Oršić pokušava doći do lopte. Na kraju tu gužvu čisti Bilić izbijanjem lopte u korner. 10 minuta prije kraja dvoboja došlo je do velike gužve uz aut liniju pred klupama Dinama i Šibenika. Nakon jednog duela u kojem je Grezda napravio prekršaj na Ristovskom, uslijedila je gužva u kojoj je sudjelovalo nekoliko igrača jednog i drugog sastava. Nakon što se gužva raščistila, žute kartone dobili su Bilić, Grezda i Ristovski. Završilo je pobjedom Dinama i osiguranjem novog naslova, ukupno 23. Dinamo sa 4 boda prednosti dočekuje posljednje kolo u kojem na Maksimiru dočekuje Hajduk. Šibenik s druge strane u posljednjem kolu gostuje kod Lokomotive. Za nas je prvenstvo, ovom utakmicom smo potvrdili naslov, međutim nije gotovo, želimo ovaj tjedan nakon večerašnjeg slavlja učiniti sve da pred domaćim navijačima odigramo dobru utakmicu protiv Hajduka, da pobijedimo drugu plasiranu ekipu koju usput moram reći i čestitam se razlogom što su 10 godina bili daleko od Dinama. Ovo je jedna možda i od meni vrlo slatka titula, Dinamo isto tako, jer je neizvjesnost evo trajala do pretposljednje kola. Moram se zahvaliti svim igračima, moram se zahvaliti naravno mojim prethodnicima, Damiru Krznaru, Željku Kopiću, svim ljudima koji su bili suport ovoj ekipi. I na kraju našim vjernim navijačima koji su zaista napravili sjajan dekor. Gledajte, ostaću dostojanstven u ovome kompletnom ludilu. Čestita Dinamu na naslovu prvaka. A u utakmici mislim da smo parirali odlično prije 45 minuta. Nažalost, primili smo gol kad je najmanje bilo potrebno, znači pre kraja prvog poluvremena. Da je Grezda zabija za 1-0, ko zna kako bi se odvijao tijek utakmice. Generalno na kraju, normalno Dinamo je kvalitetniji, nema tu priče, nema tu govora. I na kraju su zasluženo dobili. Thank you.